Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav na početku emisije Razgovor s povodom. Prva je ovo emisija Razgovor s povodom u 2018. godini, a prvi put razgovaramo i sa načelnikom općine Tribunj, gospodinom Markom Grubelićem. On je zajedno sa svojom ekipom preuzeo upravljanje ove općine nakon prošlogodišnjih izbora. Mlad je najmlađi načelnik općine u županiji i među prvih 2-3 po godinama starosti i u našoj Hrvatskoj. Naravno, želim vam lijep pozdrav i dobrodošli u emisiju. Hvala lijepa, također. Vjerujem da ćemo ugodno razgovarati ovih pola sata, možda koji minut duže. Pa evo, već sam vas najavila kao najmlađeg, nezavisni ste, pobijedili ste na izborima HDZ koji je dugo, dugo godina u ovoj općini obnašao vlast. Kakva je situacija, kako radi općinsko vijeće? HDZ vam je sad oporbena stranka. Da, pa od početka funkcioniraju stvari dobro, naravno uvijek u početku malo su onako novi posao, nove obveze, nove situacije, nove procedure. Tako da, ali evo, sad je već 7,5 mjeseci prošlo i mogu reći da sam osobno vrlo zadovoljan kako stvari funkcioniraju. Što se tiče vijeća, mi imamo 5 vijećnika od 11, HDZ ima 4, a 2 ima još HSS. I tu smo u suradnji sa gospodom iz HSS-a i gospodin Slobodan Ukić, koji je bio bivši zamjenik načelnika i sad i predsjednik općinskog vijeća. I mislim da skroz dobro stvari funkcioniraju, obzirom da imamo taj spoj između mladosti s naše strane, iskustva s njihove strane, i mogu reći da je baš prava suradnja na relaciji nezavisni HSS. A što tiče HDZ-a, oni su onako na refule, kako bi rekao. Na nekoj su sjednici dosta angažirani i dobri, a na nekoj su onako malo mirniji, ali mislim da je dobra stvar što su angažirani. Moram biti iskren i stvarno i kazati da jesu angažirani. Aktualni sad zna biti zanimljiv, di u biti naravno postavljaju se pitanja koja su mahom u redu i na mjestu, osim pojedinih, ali tako da uglavnom mogu reći da vijeće funkcionira dobro i da ne brzamo s odlukama u smislu, na primjer radi, prije su sjednice trajale po 15-20 minuta, pola sata maksimalno, a kod nas se znaju odužiti preko 2-3-4 sata. Uh-huh. Tako da smanje točaka. Smanje točaka, da. I evo odmah, da ne zaboravim, smanjili ste vijećničku naknadu. Pa da, ja sam u biti dao prijedlog da se smanji vijećnička naknada, a vijećnici su je izglasali. Vijećnička naknada se smanjila sa 500 kuna na 250, a za razliku... Je li to po sjednici ili mjesečno? Mjesečno je to. Uh-huh. Nekad nemamo sjednicu, a nekad ima dvije u mjesecu. U biti godišnje bude između 12 i 14 sjednica u prosjeku. Uh-huh. Tako da je na mjesečnoj razini. A ta sredstva uštede, tih 65.000 kuna na razini godine smo preusmjerili na sufinanciranje knjiga osnovnoškolcima u razini od 50%. Tako je to jedan novitet, a uz to smo i povećali rodiljne naknade, odnosno naknade za novorođenu djecu, koje sada iznose recimo za treće dijete i 10.000 kuna. Uh-huh. Tako, a kada uzmemo to u kombinaciju sa sufinanciranjem vrtića, sufinanciranjem prijevoza, stipendijama, mislim da je općina Tribunj jedna dobro mjesto za osnovati obitelj, jer općina praktički prati mladu obitelj od početka pa skroz do završetka fakulteta. Uh-huh. Znači imate dosta dobar, kvalitetan taj socijalni program. Pa je, 10% proračuna. Uh-huh. Evo, koliko je to? Koliko vam je proračun za ovu godinu planirano? Ove godine je planirano 17 milijuna kuna, međutim, praktički izvorni proračun, a to je ono što mi uprihodujemo sami kroz porez, porez na dohodak, porez na potrošnju, porez, odnosno doprinose za gradnju, komunalnu naknadu i sve ostale prihode općine, one izvorne, je nekih 11 milijuna kuna. Međutim, kako su zakonski propisi takvi da morate predvidjeti i sredstva s kojima ćete aplicirati na EU fondove ili na novac iz ministarstava,
Tako da tu još nekih 6 milijuna kuna, neću reći popis lijepih želja, nego popis nadanja da ćemo ostvariti i budžet, odnosno proračun u toj cjelini. Uh-huh. Tako da 11 plus 6 u biti. Uh-huh. Evo, prije nego nastavimo razgovarati, ovo lupanje što se čuje, mora reći našim gledateljima, zapravo onima koji su znali gdje je prije općinska uprava bila smještena, vi ste se preselili u novi prostor ovdje u Zamalinu. Puno je veći nego što je onaj stari bio. To ste isto, rekli ste mi prije nego smo sjeli razgovarati, u roku par dana nakon preuzimanja. Pa je, ja sam mislio da će ovaj moji prethodnici makar u predizbornu svrhu se preseliti u novi ured. On je već bio spreman. Bio je spreman nekih mjesec, dva dana prije samih izbora. Iz nekog razloga nisu, ok. Dočekalo je nas, tako da praktički samo sam jedan dan bio u starom prostoru i onda smo selili par dana, došli u ovaj ured. A tu je situacija s ovim je onako zanimljiva dosta, jer ovo već trebalo biti gotovo. Uh-huh. Međutim, kad smo došli, bivša protekla vlast je aplicirala i dobila 350.000 kuna od Ministarstva regionalnog razvoja za sanaciju krova. Kad smo vidjeli projekt koji smo dobili u DOT-u, u Miraz, nije bio dobar. I ne zbog toga što ja sad kažem ajde nije to dobro, ajmo mi napraviti nešto bolje, nego struka je stvarno kazala da prostor nije optimalno iskorišten i onda smo mijenjali cijeli projekt. I znači došlo do preprojektiranja. Došlo je do preprojektiranja, međutim ono što ćemo mi dobiti sad u tom dijelu je 5 novih ureda i jedan co-working prostor koji praktički znači, u praksi će to značiti da poslovni nomadi, primjerice ljudi koji dolaze na odmor sa laptopima, sa poslovnjaci, mogu doći, spojiti se na internet koji će biti omogućen, spojiti se na internet, odraditi posao koji imaju, isprintati papire, skenirati, ne znam, sve što im treba. Uh-huh. I praktički će postati nova turistička ponuda s jedne strane, a s druge strane ovi novi uredski prostori su planirani kao poduzetnički inkubator, gdje ćemo u biti ljudima, pojedincima, tvrtkama iz Tribunja omogućiti lakši start. To će tek krenuti promotivne aktivnosti, okay, po tom dijelu. Tako da ono, praktički skoro pa ničega, dobili smo ogroman prostor koji će tu stajati sljedećih 150 mm-hmm. godina. Ovo je nekada bila uljara, je li tako? Je, zgrada ovo je bila upravna zgrada poljoprivredne zadruge Tribunj. Ta zadruga je eto sad trenutno u stečaju. Mm-hmm. Zahvaljujući dobrim ljudima koji su kroz povijest radili na tome da poljoprivredna zadruga ode u stečaj. Recimo imamo sad situaciju uljare koja je onako praktički nerješiva, jer u prostoru imamo čovjeka, odnosno firmu koja ne želi izaći, a ne želi ni platiti ništa. Tako da ono, a hrvatski zakoni omogućavaju takve neke gluposti, ja bih rekao, gdje jednostavno ne možeš maknuti čovjeka iz prostora, a ne plaćati ništa. To, tako da Vidjet ćemo što će biti. Na kraj. Da. Samo još kratko vama ponovit ću da ste mladi, vi ste magistar ekonomije, nekog velikog političkog iskustva zapravo niste imali kad ste preuzeli nisam imao općinu. Uopće niste imali, bili ste iznenađenje, ono, evo, pojavila se mladost, skupili se, hoće promjene. Jeste li požalili za ovih 7,5 mjeseci? Apsolutno ne. Bili smo iznenađenje onima koji nisu pratili situaciju tu u Tribunju. Znači, mi nismo došli i rekli nama se ova dosadašnja vlast ne sviđa, mi bi tili promjene zbog promjena samih kao takvih. Nego imali smo program koji smo podijelili u 6 skupina, imali smo predizbornu kampanju koju smo ljudima razložili naše projekte, planove i sve to skupa u razdoblju od 10 godina. Ljudi su to prepoznali. U nijednom trenu nismo vrijeđali prijašnju vlast, jer evo gospodin Pilipac i evo sad gospodin Ukić, sad smo partneri. Sad zamislite, da. Šetamo istim ulicama, pijemo kavu istim kafićima, praktički sjedimo za istim stolovima, pa da idemo na neku razinu vrijeđanja. Ne, govorili smo o sebi i o svojim projektima, ljudi su to prepoznali u konačnici i naravno taj zamah, neki promjen, jer bivša garnitura je bila tu od osnutka općine od 2006. godine na ovamo, znači nepunih 11 godina i ljudi se malo zasite, pazite, neću reći da su radili loš posao, ali smo ljudima obrazložili da mi možemo bolje. Uh-huh. I sad je na nama da to i dokažete, da.
Nešto smo rekli o proračunu, međutim, ja bih nekoliko riječi o kapitalnim ulaganjima koja su ono izuzetno bitna za općinu Tribunj. Znam da je to sustav odvodnje. U kojoj je fazi? To je ova aglomeracija Vodice, Srima, Tribunj. Da. To je u fazi pripremanja projektne dokumentacije. Faza 1 je gotova. Ostaje još faza 2. Koja bi trebala krenuti u jesen ove godine. Međutim, prema informacijama, doduše neslužbenim, ima sastanak sljedeći tjedan sa gospodom iz vodovoda, je ta da možda neće krenuti 2018. nego u proljeće 2019. Bilo kako bilo, mi svoju dokumentaciju spremamo, tu smo ažurni i ako će krenuti 2018. u jesen, spremni smo. Ako će krenuti u 2019. također smo spremni. Tako da tu s naše strane nema nikakvog zastoja. Krenule su neke priče također, svašta se ljudi pričaju, da ćemo mi zaustaviti gradnju kanalizacije, tako da to ni u jednom slučaju to nema veze s ničim. Realno vi ne možete zaustaviti. Tako je. Jer to nije samo kanalizacija Tribunja, to je aglomeracija cijela. Tako Vodice, da, eto, Srima, drago mi Tribunj. Da ste vi to rekli, da nisam ja. Pa dobro, toliko znamo o tim velikim kapitalnim ulaganjima koja se odnose zapravo na jedan dio ili neku mini regiju, recimo tako. Da. Što biste istaknuli, evo rekli smo planirani proračun je 16 milijuna kuna, što je najvažnije što ste stavili u proračun od ovih ulaganja u komunalnu i turističku infrastrukturu? Najvažnije od svega, kad gledamo Tribunj, kad promatramo Tribunj kao Tribunj, kažemo, volimo kazati da je to turističko, obiteljsko, ribarsko mjesto. Uh-huh. I sad kako ribarska priča je za sebe. Znači, možemo mi kao općina djelovati na turizam i obiteljski taj turizam. I onda kad dođete lako do zaključka, dječja igrališta i plaže. Znači, amo biti prijateljski nastrojeni prema turistima koji dolaze ovdje se odmori. Znači, nikakav ekspanzivni turizam ne želimo ni planiramo imati u Tribunju. Tako da, to su te dvije stvari na koje smo stavili naglasak. Znači, turistička infrastruktura u koju spadaju plaže i šetnice. I s druge strane, recimo, moramo biti iskreni pa reći stvarno u Tribunju dječja igrališta nisu reprezentativna. Tako da tu svakako trebaju sredstva, planiramo nekih pola milijuna kuna uložiti u to i to konkretno na poziciji kraj centralnog parkinga, znači u centru mjesta i u Sovlji. To su dvije lokacije na koje ćemo raditi. Za ovu sezonu koja sad ide, zahvati na plaži će biti, pa reći ću, malo više nego kozmetički, znači ništa ekspanzivno, jer osim plaže Sovlje nismo imali projekata u koje smo zatekli. Znači, nismo zatekli projekte za plažu Zamalin i za plažu Brisnag. Tu moramo onako skupiti glave i odlučiti i vidjeti šta bi trebalo, kako bi ta plaža trebala izgledati. Evo, tu imate projekt Tribunjskog Dubaja koji neće ići nikad jer košta 200 milijuna kuna i bila je predizborna priča bivše vlasti što su ljudi prepoznali. Možda ih je to koštalo vlasti. Tako da ono što bi naglasio je ove godine bi trebala početi gradnja također u jesen šetnice Luna Zamalin. Iskreno čekat ćemo da se otvori neki izvor financiranja, bilo sa strane evropskih fondova, bilo sa strane ministarstava, da utopimo pod navodnike šetnicu u to, pa da makar pola ili 50, 60, 70, 80% da se financira iz nekog drugog izvora. Ako tome tako ne bude, krenut ćemo samostalno u to, jer građevinska dozvola nam traje, odnosno moramo je početi konzumirati do 6. mjeseca 2019. Pa bi bila ludost to propustiti. Da, naravno. Dobro, to je projekt koji se može raditi, ono što se kaže, građevinari kažu, u fazama, je li tako? Pa, može se krenuti pa nastavljati. Tako je. Evo sad kad ste vi rekli, tamo imate na zidu, ali ovdje vi na zidu imate i projekciju objekta novog dječjeg vrtića, da, o kojem se već duže vrijeme govori, zapravo potreba je. Je to vrtić, nije općinski, je li tako? Općina nije osnivač, ali je u suradnji sa jednim privatnim dječjim vrtićem, imate dovoljno djece koju treba smjestiti u jaslice i u ovu
i predškolski, odnosno vrtićku dob. Mm. Šta je s tim projektom? Pa to je onako dosta zanimljiv projekt. Čak bih rekao da je zanimljivija je priča od samog projekta, jer osim činjenice da nama treba, nasušno nam treba vrtić u općini Tribunj, obzirom da evo, samo za, od ono što sam vam rekao prije desetak minuta, općina prati obitelj, odnosno dijete, uh-huh, od praktički od rođenja pa do faksa. I sad dolazimo do situacije da je u predizbornoj kampanji od strane bivše vlasti bilo isticano da vrtić ćemo dobiti 100%. Znači šta je bilo? Pripremila se projektna dokumentacija u četvrtom mjesecu, čini mi se, i sve je normalno poslano na vrijeme pri Agenciju za plaćanje u poljoprivredi i ribarstvu. I komunicirano je dobijamo vrtić 100%. Uh-huh. I super, ono, odlično, dobit ćemo vrtić. Međutim, sve se promijenilo tamo 4.6., a to je tamo nedjelja kad su izašli rezultati, u kojem je ispalo da HDZ više nije na vlasti u Tribunju. I na jedan puta sad je priča da nema šanse da dobijemo vrtić. Tako da ono preko noći praktički od 100% dobivamo do 100% nećemo. Neslužbeno, uh-huh, je malo onako zanimljiva, jer čini mi se da iz toga proizlazi dvije stvari, a obe su loše. Ili nismo blizu oltara, jer se ako se oltar pod navodnike mjeri dužinom, imaš li člansku iskaznicu ili nemaš, to je loša stvar, jer živimo u istoj državi. Uh-huh. Kažem, zadnji put kad sam provjeravao, i Tribunj je bio dio Republike Hrvatske, mislim da i danas. A druga stvar je da su kolege iz HDZ-a lagale. Obe su loše, tako da mislim da bi najbolje bilo da ga dobijemo. Ali ako ga ne dobijemo, sigurno ga nećemo graditi sami, ne zbog toga što se nama to ne da, nego zbog toga što ne možemo. Znači, projekt je vrijedan 5 milijuna kuna, a proračun općine izvorni je 10. I jednostavno ne možemo da, ne mi to sami. Da, ne možete pola izvornog proračuna uložiti. Tako je, ali bit će natječaj sad Ministarstvo obrazovanja je najavilo da ima nekih 100 milijuna kuna baš za dječje vrtiće, a postoje naznake i da će se otvoriti nešto preko europskih fondova, pa Bože moj, ako ne dobijemo sada, malo ćemo ga poboljšati, urediti, nabrijati i predavati na druge instance gdje možda politika ne igra glavnu ulogu. Uh-huh. Rekli ste da niste baš posve sigurni, ali sve ide k tomu da tu odlučuje članska iskaznica. Kakvu suradnju imate, to vas moram upitati, recimo sa županijom, sa županom, kakvu suradnju sa ministarstvima, odlazite li tamo, kako vas gledaju kao nekog mladog, nezavisno koji tu dolazi s nekim idejama, ili kao ravnopravnog sugovornika, ravnopravnog partnera u nečemu što činite dobro? Pa, ili želite učiniti za Tribunj? Pa, evo, recimo, ima sam dobrih iskustava svugdje osim u Ministarstvu državne imovine. Uh-huh. Iskreno ću vam kazati, gospodin Marić, ne znam, vjerojatno drugačije ministar, on se brinuo o portfelju državne imovine cijele. A cijele, znači, tog njegovog dijela. Ja se brinem za potencijalnu imovinu Tribunja, uh-huh, tako da ne možem uopće razgovarati o tome. Ja znam o svome sve, da, a ono o mome možda malo, zato što ima još to drugi, što je logično, da, tako da to razumijem. Ali tu sam imao nekako osjećaj da mu nisam zanimljiv i ono, neke logične stvari tipa otok nasuprot Tribunja, Logorum. Uh-huh. Tu se ne dešava ništa, ono, od stoljeća sedmog praktički, i državi to nije zanimljivo uopće, a mi tu imamo priliku da napravimo primjerice rezervat za magarce. Donio sam, uh-huh, projekt ministru. Rezervat za magarce, povežemo ove bunkere, povežemo Vidikovce koji su tu od Austro-Ugarske. Tako da mi imamo tu zanimljivu priču. Oni nemaju pojma da to uopće postoji. Sad je problem to nama dati na upravljanje, makar, uh-huh, na koncesiju, nešto. Tako da tu se ima neugodno iskustvo. U svim ostalim ministarstvima, tipa Ministarstvo turizma, Ministarstvo poljoprivrede, Ministarstvo pomorstva, ok, ono, mlad ja jesam, sigurno oni imaju više iskustva političkog, ako ćemo to gledati da je to dobro, onda imaju sigurno više političkog iskustva, ali ne smatram se neravnopravnim sugovornikom, pogotovo u temi koju znam, a kad dolazim u ministarstvo pričamo o nečemu što se tiče Tribunja, a tu znam, uh-huh, stvari. Niste valjda odustali od ovog projekta? Kojeg? Na otoku? Ne, tu,
A tu ćemo kucat ponovo. Pa ponovo, pa ponovo, pa ponovo. Dok ne dobijemo na papiru neki valjani argument zašto mi to ne moramo dobiti. Ili, ok, ne moramo mi dobiti, ali napravite vi tamo nešto. Ako ćete već nešto raditi, onda nemojte dati nama, ok, nema problema, radite vi nešto, ali nek se nešto napravi, nego da zjapi prazno i pusto. Uh-huh. Evo, što biste još izdvojili, koje projekte što planirate ove godine početi realizirati ili pripremiti projektnu dokumentaciju? Da, što se tiče te projektne dokumentacije, nešto smo zatekli u općini, nešto nismo, a ono što je ključno, svaki natječaj koji se otvara, bilo da se radi o fondovima Europske unije, bilo da se radi o ministarstvima, zahtijeva projektnu dokumentaciju. Tako da smatram nužnim pripremiti se u tom dijelu i onda čekati natječaj u niskom startu i prilagati dokumentaciju. Mogli bi mi čekati samo otvaranje tog natječaja. Međutim, šta se događa? Događa se da ako ti trebaju posebni uvjeti u smislu da ti treba vodovod nešto reći, da ti treba HEP nešto kazati, treba, ne znam, ured za prostorno uređenje i gradnju, to su sustavi koji su spori. I jednostavno tu se izgubiš u vremenu, izgubiš se u papirima i prođe vrijeme, a mislim da ne bih htio griješiti dušu, međutim, zanimljiv je tajming svih tih natječaja i mali vremenski period dok kad su otvoreni i onda neko ko ima informaciju da će se nešto otvoriti, on to već sprema lagano. A mi jednostavno ne možemo si priuštiti tu, jednostavno te informacije ne dolaze do nas iz nekog razloga, iako se svim silama trudimo saznati kako svi znaju prije nas neke stvari, ali dobro, pomalo doći ćemo i do toga. Tako da nama je sad u cilju pripremiti projektnu dokumentaciju za plažu Sovlje, za plažu Zamalin, za plažu Bristak, za ova dječja igrališta, to sad pripremamo. Pripremili smo za ambulantu gdje smo trenutno u najmu, pa ćemo otvoriti nekad kroz neko vrijeme ovaj javni poziv da je napravimo u svojoj režiji, također u ovoj zgradi. Tako da kažem, bitno je imati projektnu dokumentaciju da možeš se prijavljivati na natječaj. Realno, općinski proračun koji iznosi 10, odnosno 11 milijuna izvornih plus još ta dodatna sredstva, nije dovoljan za ono što je mi sve htjeli. Da, tako jasno. Da, onaj, novaca nikad dosta. To je problem. A jednostavno, pomalo imamo svoje određene sredstva, nekih milijon i pol kuna godišnje do dva za ulagati u kapitalne investicije, ali nekad je bolje možda pričekati mjesec, dva, pol godine ili godinu dana pa uhvatiti neka sredstva iz alternativnih izvora financiranja i onda napraviti više stvari za manje novca. To je nekako poanta. Jeste li imali sreće do sada u povlačenju tih bespovratnih sredstava, bilo da je riječ o ovim fondovima iz Europske unije ili iz državne blagajne, u krajnjem slučaju preko ministarstava i tako dalje? Jesmo. Prvo što smo dobili je bilo, kako bi rekli, prvo pa muško. 1.400.000 kuna u okviru programa za želi. To je briga za starije i nemoćne osobe. Udio tu općine je 0 kuna, gdje će kroz 2,5 godine zaposlit ćemo 7 ljudi. Koji će se brinuti za, kažem, starije nemoćne osobe, plus još svake nekakve stvari u projektu tipa 200 kuna mjesečno po obitelji koja će biti zahvaćena tim programom za kućne potrepštine, za čišćenje, pranje i tako da ćemo na neki način opet i preko toga pomoći ljudima. Dobili smo 106 tisuća kuna za daljnu sanaciju crkve Male Gospe. To je ministarstvo? Ministarstvo kulture. Uh-huh. Sad je izašao natječaj ministarstva turizma, tu sad gledamo još što ćemo prijaviti, nismo još sigurni jer nije značajno sufinanciranje 50%, pa ne može biti ništa preogromno, nego ćemo gledati tipa neki poljski put urediti do neke bunje koja će povećati. Znači da dobiti par stotina? Pa dobro. Koju stotinu tisuća kuna? 150-200 tisuća kuna je bolje nego nula u tom dijelu. Moram napomenuti da smo, kad smo došli na funkciju, povukli smo 350 tisuća kuna iz Ministarstva regionalnog razvoja za ovaj krov, povukli smo 150 tisuća kuna za crkvu Male Gospe od Ministarstva kulture, 200 tisuća kuna za plažu Zamalinu županije, plažu Sovlje, pardon. Tu u biti su aplicirana sredstva za plažu Zamalin, ali je dogodila nam se situacija da prošle godine u sred sezone, znači prošlo ljeto, nam se odlomilo komad riv.
sreća da nije bilo nikakvih posljedica ljudske prirode tu, tako da smo jednostavno silom prilike morali preusmjeriti ta sredstva na plažu Sovlja. I tako da smatram da nam dobro ide za sada, kupimo i pripremamo, kažem, projekte da bi mogli dalje prikupljati sredstva iz fondova ili iz ministarstva. Tribunje, to ste i sami rekli, poznato staro ribarsko mjesto i danas brojne obitelji žive od ribe i ribarenja, veletržnica ribe. Sjećam se kad se počela graditi, kad su potpisivani ugovori, eto, pratila sam to. To je trebalo biti nešto što će u tom dijelu djelatnosti, odnosno u djelatnosti ribarstva, dakle i privređivanja, preporoditi Tribunj, no čini se da do danas nije tako. Ona je službeno otvorena u listopadu 2015. godine, ali nije zaživjela. Da, to je točno. Nije zaživjela u onom svom punom jeku. Da. Kao i svaka firma, ja bih rekao, ili kao svaka... kao svaki novi posao, tako je taj imao porođajnih nekih muka i dječjih bolesti. Pa evo sad mogu kazati da ribarska zadruga Adria dobro gospodari lukobranom i samim objektom veletržnice. Sad samo da gledatelje možda ne zbune. Da, imamo pojasnite. Veletržnicu koja je objekt, veletržnicu ribe i tamo bi trebala biti, tamo su skladišta, tamo je onaj hladnjače, frižideri i to. I ona burza ribe, a imamo i firmu koja se zove, odnosno tvrtku koja se zove Veletržnica ribe d.o.o. koja je tu postavljena od ne znam koje godine je osnovana, ali uglavnom ne služi svrsi. Udjelničari u toj tvrtci su ministarstvo poljoprivrede, županija, općina i ribarska zadruga. Adria svak sa nekim postotkom i tu smo imali dosta dobru suradnju sa županijom, sa gospodinom Paukom i sa gospođom Fržop iz Odjela za pomorstvo pri županiji, gdje smo usaglasili stavove i organizirali sastanak u ministarstvu pomorstva i tu su bili predstavnici ministarstva poljoprivrede također. I sad je zaključak taj da bi se ta tvrtka trebala likvidirati, to ćemo vidjeti na sljedećoj skupštini koja se planira za kraj siječnja. Mislim da će biti 31. siječnja ta skupština. Jednostavno nekakve logike da ta tvrtka postoji. Ono što bi trebalo napraviti je da sva oprema zajedno s objektom i sa svime time dođe na raspolaganje ribarskoj zadruzi. Mislim, oni je i trenutno sada koriste da. Ali nemaju pravne podloge za to, iako je tako logično da to rade. I ne znam, kroz vrijeme se pojavila upitnici nad glavima određenim ljudima koji prolazi kroz ministarstva, kako je to izgrađeno na pomorskom dobru. Mislim, to, znamo od početka da je to pomorsko dobro, da je veletržnica ribe kao zgrada napravljena na pomorskom dobru i to je činjenica od početka takva je. Onda su tu iz neznanja ili iz nekih drugih razloga osnovali ovu tvrtku veletržnica ribe d.o.o. koju sad jednostavno ni od početka nema logike nikakve da ta tvrtka postoji. Ono što je činjenica, što je neosporiva činjenica, je da je to luka posebne državne namjene. I kao takva je od državnog interesa. I kao takvu ima u koncesiji trenutno ribarska zadruga Adria, što je dobro. Zašto? Zato što je Tribunj ribarsko mjesto i tu se praktički vezuju tribunjski ribari, ali i svi ostali. Znači, ne može se dogoditi da im se zabrani, da se ti primjerice ribarima iz Kalija, iz Zadra, iz Rijeke, otkud god, da im se zabrani vezivanje, da pače. Da, to nije lokalno, da tako pače, je u startu dobrodošli bilo, su, da pače, dobrodošli su i tako se i ponašamo. Tako da, a s druge strane, ribarska zadruga Adria je dosta iz svojih sredstava, odnosno ribari iz te zadruge su dosta iz svojih sredstava uložili obnovu lukobrana i toga svega. I je to državno, da se razumimo. Znači, to je pomorsko dobro koje je neotuđivi dio Republike Hrvatske. Međutim, mi to, odnosno ribari, to gledaju ko svoje, zato što smo mi to gradili, da, odnosno da, oni jasno, su to da. Radili i gradili, tako da ni u kojem slučaju ne smije se dogoditi situacija, i tu dolazi općina, ne smije se dogoditi situacija da ribarska zadruga, odnosno da tribunjski ribari, hoće li oni biti u zadruzi, hoće li biti u udruzi, hoće li oni biti u tvrtci, da izgube koncesiju nad time, odnosno mogućnost vezivanja svojih brodova, jer bi to bilo pogubno u konačnici. Znamo kakva je njihova situacija, malo je ribe u Jadranu, očito slabije se lovi, više se ne živi toliko dobro od ribarstva kao prije, pa smo i mi tu na neki način podrška i potpora,
i drago mi da gospodin Pauk također isto razmišlja, na isti način razmišljamo po toj temi i tu smo praktički skupa informirali i uvjerili očito ovaj gospodu iz ministarstva da je to ključno za nastavak ili opstanak ribarstva, ako ćemo tako. I vjerujete da će to tako biti pozitivno i riješeno? Pa da. Ne vidim razloga zašto ne. Dobro, i evo sad nekako smo došli pri kraj emisije. Moramo se vratiti turizmu. Turizam je ta glavna, mislim, jedna od glavnih djelatnosti. Tribunj postaje sve više turistički prepoznatljiv. No, ono što je u javnosti ovih zadnjih dana, zadnja 2-3 dana pozornost privuklo je mediji kažu da ste smijenili dosadašnjeg direktora Ureda turističke zajednice, pa su to sad nagađanja, je li to iz političkih ili nekih drugih razloga? Možete komentirati? Mogu, da pače. Vezano za turističku zajednicu, ja sam kao načelnik općine prema statutu i predsjednik turističkog vijeća i u toj instituciji sam dao prijedlog za smjenu direktora turističke zajednice, s tim da bi naglasio da on je potjeran na ulicu, nego jednostavno više je bio prijedlog u tom smjeru da ne bude direktor, nego da bude obični, pod navodnike, zaposlenik u turističkoj zajednici. Nikako se ne mogu složiti s napisima novinskima koji kažu da sam da je nezavisni načelnik počeo skidati i čistiti HDZ-ove kadrove. Iz jednog vrlo jednostavnog razloga, gospodin Ivanković, sada već bivši direktor turističkih zajednica, uopće nije u HDZ-u. Znači, on je svoju političku karijeru počeo u SDP-u. Doduše je bio sad bliže zadnje vrijeme HDZ-u, ali i onako ni jedno ni drugo nema veze sa ničim. Znači, u smislu da je bilo politički insinuirano ili potaknuto, ni u kojem slučaju to ne dolazi u obzir. Ja sam na 8 stranica teksta članovima turističkog vijeća i članovima skupštine koja je kasnije to potvrdila razložio razloge po kojem ja smatram, znači svoje mišljenje sam iznio, da direktor turističke zajednice, odnosno turističkog ureda, pardon, ne obavlja svoj posao dobro i kvalitetno. I moram naglasiti da nisam ja taj koji ga je smijenio, nego sam ja jesam glasa za svoj prijedlog, ali tu je bilo još i ostalih ljudi, pazite, to su iznajmljivači, ugostitelji, direktor primjerice Marine Tribunj, to su ljudi koji su ozbiljni, koji su iskusni, imaju svoje stavove, znači ne mogu im ja kao čovjek koji praktički sam mlađi od njih duplom, mogu mi svi očevi biti praktički, da ja njih sad tu uvjeravam u nešto što nije, a oni su tu i tako u tom turizmu više nego ja. I onda se sad javljaju te neke inicijative da ne bi trebali smijeniti čovjeka. Pazite, znači neke odluke u životu su lagane, tipa ovo što sam rekao, vijećničke naknade, smanjiti, povećati sufinanciranje knjiga, povećati rodiljne, odnosno naknade za novorođenu djecu, to je lako i popularno. A kad imate, kako sad sjedim ja s vama, tako sam sjedio i s gospodinom Borisom, jednostavno to je tako, to je, procijenili smo da ne ide u dobrom smjeru, ako želimo, a turističko smo mjesto, znači uz načelnika općine, direktor ureda je praktički najvažnija osoba u Tribunju, u ljetnim mjesecima je najvažnija osoba u Tribunju i ako ja u tu osobu nemam povjerenja, ako ja ne mogu s njome komunicirati, ako to ne ide u dobrom smjeru, onda jednostavno potezi su takvi kakvi jesu. Ali opet kažem, nije to moja odluka, to je bio moj prijedlog koji su članovi turističke zajednice i prepoznali. Moje mišljenje i prema informacijama koje sam i sam imao i koje sam sam skupio na određenim sastancima prije dok je još bila ova protekla vlast, i oni su željeli ići u tom smjeru, ali koda nisu imali hrabrosti. Jer to je jednostavno potez koji je takav, trebao je se napraviti puno ranije nego sada. Jedina naša greška, jedina greška općine Tribunj je što to nije bilo prije. Dobro, sad ste pojasnili da nije riječ o političkim razlozima i da čovjek ne ostaje na ulici. Evo, mi smo se primakli kraju ovoj emisiji. Vjerujem da su naši gledatelji uspjeli u ovim proteklim minutama i na neki način upoznati vas i vaše planove, vaše ideje, naravno sa timom s kojim vodite općinu
Tribunj, možda smo li nešto izostavili za kraj naglasiti, recite. Pa pala mi je na pamet, ono što sam od početka komunicirao i u predizbornoj kampanji i što sam ponavljao dosta puta i preko svoje Facebook službene stranice i u eteru ostalih emisija, je da sam otvoren za komunikaciju. Znači, kad god ima neko neki problem i ako smatra da mu općina Tribunj može pomoći u tome, asistirati, pronaći rješenje, skupa ići u rješavanje nečega, moja vrata su uvijek otvorena. To je jedna stvar. Druga stvar, zahvalio bi se i ovim putem zaposlenicima općine Tribunj, koji su bili onako dosta profesionalni. Njima je promjena bila onako malo čudna. Na radnom mjestu gdje im je šef 10 godina, sad dolazi neko koji je mlađi od njih, da im bude šef, ali dosta su, moram ih pohvaliti i zahvaliti im se da su dosta to profesionalno i dobro napravili to prijelazno razdoblje gdje su nam pomogli, meni i mom zamjeniku, da se uhodamo u posao. I činjenica je takva da nas je većina mještana općine Tribunj s pravom glasa tu izabrala da na funkciju koju imamo i mi želimo i radimo sve što je u našoj moći i u našim, ajmo reći, glavama, htjenjima, da radimo dobar posao za općinu Tribunj. I to je cilj neki. Tako da ove sve priče ponekad koje isplivaju, koje su po meni glupost da radimo za neke svoje privatne interese ili ne, ja svakom čovjeku mogu pogledati u oči, svakom se mogu javiti u putu i svaku večer mirne savjesti zaspiti. Ovo je tek početak mandata, imate vi vremena do kraja mandata. Biće toga još, ali kažem, mislim da smo na dobrom putu. Hvala vam još jednom na razgovoru. Poštovani gledatelji, zahvaljujem se i vama što ste nas pratili i lijep vam pozdrav.